E pozdrav za moje dragi ribice, ovo će biti vaše čitanje za mjesec mart, naravno nemojte se svi uklapati, molim vas, znači. I za vas prva energija nekako kao da ovdje imamo neku babarugu koja ide prema nama, jeli? Ova karta nam na tako nešto liči, onda imamo tu indijanku ili indijanca koji nekako je neustrašiv, bori se nekako sa ovim demonom ili šta god tu bilo, jel, neka babaroga kao da ide prema nama, ali kao da se mi tu nekako ne plašimo najiskrenije. Želimo se suprotstaviti, jeli, ovom nekom, takve su ovdje nekako energije. Za neki od vas možda sanjate nekako u martu takve neke snove koji nisu ugodni, na primjer. Ili nam ove energije mogu biti vezane iz ovaj naš bunar. Ili ćete zaista u životu nekako naletiti na neku babarogu koje se ne bojite i suprotstavit ćete joj se nečemu. Znači, nečemu se suprotstavljamo ovdje, može biti od osoba pa nadalje u životu, jeli? A onda ovaj bunar je simbol obilja, nekako izvora života, tajni, prikrivenosti, možda neke tajne nekako. Zbog nekih tajni se osjećate nekako ugroženo, jeli, kao da bi neke tajne, na primjer, mogle biti baš onako poput nekih babaroga, ili čak neke istine bi mogle biti poput babaroga, jeli. Jer bunar je simbol obilja, izvora života, tajni, prikrivenosti, nesvjesne psihije, ali i istine koja se u njemu može nekako naći, iako je duboko sakrivena. Na taj nekako način se bunar može shvatiti kao simbol spoznaje. Bunar predstavlja izvor ispunjenja želja. S obzirom na nekako taj magijski običaj bacanja novčića u njega radi zamišljene želje, ali u bunarskoj vodi se može i ogledati nekako i tako saznati istina o samom sebi. Psihoanalitički bunar je tipičan simbol nesvjesne psihije i u njemu su nekako pohranjene mnoge emocije, nesvjesni sadržaj, nagoni, skrivene neke potrebe, na primjer. E sada, ovo mogu biti dvije zasebne energije ili jednostavno ova energija može nekako utjecati na nas kao da nam stiže neka babaroga. Na primjer, otkrivamo nešto, neku sopstvenu istinu, tuđu istinu ili nekako se osjećamo zbog toga tu nekako i ugroženo ili naši neki nagoni nekako nas tu nekako sustižu. Možda čak za neke od vas i sanjate nekako ovako nešto. Ili jednostavno postoji neka situacija u životu s kojom se morate izboriti, koja je onako poveća, neka poveća, neki poveći problem s kojim se morate suočiti, na primjer. Bunar sam po sebi nekako, kod bunara se uvijek sastajemo tamo, jeli, u tim energijama koje imaju značenje ove karte. Oko bunara, kaže se, sastajemo sa ljudima, imamo ugodne neke priče. Na bunar uvijek nađemo neku specijalnu ljubav, jel, našeg života. Mogu biti tajne, može biti nešto što, jeli, neki susreti, na primjer, koji su malo čudesni, jeli? Jer tu se čudne ljubavi nekako dese kad se nađu pored bunara. I tako nekako su tu neke energije, kao da smo nešto izvadili iz nekog bunara, jer ovdje je ta korpica, jeli, izvađena. Znači, šta god da je tu bilo skriveno, kao da je otkriveno, na primjer, kod vas, iz nekog razloga to vidim. Onda ovdje imamo, kaže, iznenadna sreća. Nekako iznenada ćete dobiti neku sreću, bilo to da je materijalno. Za neke od vas ženske ribice mogli biste dobiti posjetu od nekog gospodina, jel, najiskrenije, nekog gospodina ljubavnika. A za druge od vas ova iznenadna sreća može biti šta god, može biti novac, može biti nešto materijalno. Uglavnom, u martu nekako iznenada se ćemo se nekako i doživjet ćemo neku sreću na neki način. Jel? Sljedeća energija, kaže, je porodica i pleme. Kod nas se to zove porodica, jeli? Kod nas nema više plemena, to je nekako... Nije više moderno.
Ali ova karta nam kaže, ovdje smo pronašli tačno ono što smo trebali, na primjer u ljubavi. Da. Njih dvoje su pravi jedan par, onako ono, jel, izgledaju slično, isto, moćno, nekako, pripadaju jedno drugom, imaju, na primjer, istu boju kože, istu vjeru, isto mišljenici su i pripadaju jedno drugom od vas. U ljubavi mnogi kao da ćete biti tačno s onim s kim trebate da budete, sa osobama koje su vam jako slične, na primjer. Kogod je već nekako u porodici, jeli, koji ima porodicu, kao da ste s pravim partnerom. Da, tako nekako nam karta kaže za druge od vas. I kao da će mnogim od vas porodica nekako, i možda čak i familija, jeli, to pleme podrazumijevamo pod familiju, jeli, i malo šire od familije, užu neku dalju familiju. Kao da će vam to biti u u martu nekako jako bitno, jako važno. Možda vam i sad to već nekako bitno i važno, porodica i cijela ta, jeli, familija ili čak pleme, mjesto gdje živimo, pa svi ono oko nas. Kao da će vam biti jako to nešto bitno i važno u martu. E sada, prva tarot karta nam kaže jedan car. Ovdje smo na poslu, na primjer, uspješni, jako smo uspješni, ostvareni. Ovdje imamo jednu mušku energiju u martu. Muška energija koja može da se zove suprug, otac, možete biti vi, ili muška figura, muška energija u vašem okruženju. Jedna očinska figura može da vam bude otac, brat, nebitno je, šef, prijatelj. Kao da postoji takva jedna energija za mart. Neko ko je zrela jedna osoba, može da bude, da se zove suprug, može da se zove otac, jer u tarotu on je neko ko je zreliji, neko ko je svoj život nekako ostvario se nekako u životu. I ako nije suprug i otac, onda želi da to bude, želi da postane, jer već je vrijeme, jel, i godine i taj životni uspjeh. Znači imamo sve, i posao i nekako mjesto boravka i sve živo, samo još nam treba, jel, da postanemo suprug i otac. Mada je ovo uvijek energija koja nam predstavlja već neko ko je zauzet ili već neko ko je nekako ima djecu, takve su ovdje energije. Ovo, on je jedan car koji se pita, na primjer, na poslu je nekako šef, uvijek se on pita šta se treba raditi, tako ovdje energiju imamo za neke od vas, može biti šef, može biti neko, jeli, bitan, i ovakva jedna energija. Može biti također i vezan za porodicu ili jednostavno će biti u martu ili ste vi muške ribe, jel? E sada, pored ovog cara, imamo jednog đavola koji je okrenut na opačke. Pa nam kaže, ovdje kao da će se neka energija, muška energija, na primjer, sve ćemo reći značenje, suočiti sa nekim, na primjer, strahovima. E ovdje imamo to suočenje s nekim strahovima, najiskrenije, isto značenje. Pa onda kaže, ovdje je suočavanje sa strahovima i oslobođenje od tih nekih strahova, čega god da se plašimo. Možemo se muhe plašiti ili nekih situacija ili nečega. Pa kaže, u ovoj karti uviđate šta je za vas najbolje i šta je bitno u životu. Kao da će ovdje neko shvatiti šta je za njega najbolje i šta je bitno u životu. Neka muška figura će to nekako da shvati. U ljubavi karta kaže, treba se prekinuti veza koja je loša za vas. Kao da u ljubavi neki od vas ovdje trebate prekinuti neku vezu koja je za vas loša, jel, koja nije dobra, koja je toksična. Ovdje kaže jačanje hrabrosti. Ovdje kao da neko će da jača svoju hrabrost, neko će da... duhovno razumijevanje imamo u ovoj karti, neko će, kao da će duhovno se neko obrazovati, nekako kad počnemo vjerovati u Boga, kad se više bavimo duhovnošću i kad nekako shvatamo tu duhovnost i kreće nas to zanimati i nekako se s tim bavimo. Onda kaže, aktivnost koja vas štiti od duševnih bolesti. Ovdje kao da će neko početi s nečim da se bavi.
Pa imamo i naporan rad, imamo i upornost. Neko drugi od vas ovdje kao da imamo nekog radnika koji baš onako će naporno da se trudi, da radi i biti uporan u tome. U ovoj karti nema iskrenosti. Kao da nekako u martu trebamo nekako obratiti pažnju na neke laži, naše ili tuđe. Ova karta kaže onaj ko prihvata teškoće, njemu se obećava uspjeh. Ovdje imamo također i utjecajan položaj u društvu. Neki od vas kao da bi mogli biti na nekom položaju, utjecajni negdje, jeli? Ovdje u ovoj karti imamo zadovoljenje fizičkih želja. Ovdje kao da će neko zadovoljiti svoje fizičke želje ili će nekako to praktikovati. Starost može biti teška i usamljena, kao da će neki od vas razmišljati također možda o starosti, koja može biti teška, možemo biti iz nekog razloga usamljeni. Ili ovdje imamo, na primjer, neku stariju energiju koja o tome razmišlja. Ova karta kaže prekid veze ili neke karmičke veze. Ovdje kao da prekidamo neku vezu u ljubavi, na primjer, ili ta veza je bila toksična i zvala se karmička veza i prekidamo tu neku vezu. Ovdje u ovoj karti smo manje opterećeni materijalnim. Kao da nekako car uvijek je nekako dobro zarađuje, onda sljedeća energija opet nam je nekako ima novac, pa ovdje nekako smo materijalno manje bivamo opterećeni. Kao da nam ono materijalno nekako je dovoljno i ne opterećava nas mnogo, tako nam energije govore. A sljedeća karta je jedna karta uspjeha, najiskreni. U ovoj karti je jedna energija za nekog od vas, kao da ovdje imamo neko ko je sam. Ona je sama po svom izboru. Ona ima novac, posao, ona ima sve što je potrebno. Jedna energija kojoj ništa ne manjka. Samo što se zove ovdje single. Za neke od vas zaista ovdje će neko prekinuti neku vezu koja je bila toksična, najiskrenije, i ostaće sam. Za drugi od vas koji ste sami, kao da vam stiže neki gospodin vatreni znak u ljubavi. Za vas dame koje ste same, kao da dolazi neki vatreni znak, neki vatreni gospodin u ljubavi. Ne mora biti vatreni znak, može da ima takve, ispričat ćemo sve o njemu, jel? Ali ovdje ova karta nam ukazuje na nekog ko je sretan, neovisan, nezavistan, samostalan, ima posao, ima sve što mu je potrebno. Čak se ovdje nekako bavi i duhovnošću, to smo već ovdje spomenuli. Budi nam se tu želja da budemo duhovni, jel? E takve tu energije imamo. Onda imamo taj as. Čašica su novi početci u ljubavi, neko nam nudi ljubav, neko nas voli, imamo nove početke, na primjer, u ljubavi, na poslu, u prijateljstvima. Ovo su divni neki početci koji nas ispunjavaju emotivno. Ovdje smo emotivno sretni, emotivno zadovoljni. Kakav god nam ovo početak bio, kao da smo emotivno sretni. Ovdje je ljubav, ovdje su emocije, voljeti nekog, imati ljubav za nekog, početi nešto što je emotivno lijepo, što nas emotivno usrećuje. I onda imamo jednog kralja štapova koji nam kaže sljedeće. Jako čudan čovjek. Možete biti vi, muške ribice u ovim energijama, ili za neke dame ribice stiže ovakav neko. Čudan čovjek koji se razlikuje od drugih, ali je dobrodušan. Osobine su mu velikodušnost, plemenitost, žestina i hitrina. Nekako u nepredviđenim situacijama, kao da dobro reaguje, najiskrenije. U njegovi postupci, ponos, volja nekako, kao da je žustar, hitar u nepredviđenim situacijama i postupcima, ima ponos, ima volju. Odnosi se na muškarca koji zna šta hoće. Utjecajan gospodin, autoritet. Za neke od vas karta kaže čuvajte se preuranjenih postupaka. Uprkos svim nekako okolnostima treba završiti ono što smo započeli.
kao da nešto za neke od vas morate završiti. Ako ste nešto krenuli, završite. Onda ova karta kaže muškarac koji zna šta želi i ide po to. On je ambiciozan, energičan, je snažan, avanturista. Ovdje ponekad zapostavljamo privatni život zbog posla. Neko koji ima jak utjecaj na vas, dominantan muškarac koji provodi svoju volju. On je uspješan, samopouzdan, brz, hladne glave, iznimno je optimističan. Nekako poručuje da slijedi razdoblje. Ova karta kaže slijedi jedno razdoblje u kojem je važno da razum nadvlada osjećaje. Također za neke poruka. Slijedi period u kojem je važno postići samo kontrolu kako bi mogli ovladati i situacijama koje će zahtijevati nekako donošenje teških odluka. Za neke od vas morat ćete nekako donositi i neke velike ili teške odluke. Predstavlja jednu osobu iz vašeg života koja ima vrlo povoljan učinak na vas. Može značiti da muškarci koji vas okružuju u ovom razdoblju imaju neku ili će igrati neku značajnu ulogu za neke od vas. Za neke od vas, za neke dame, kao da vam stiže u ljubavi neki gospodin, najiskrenije, kao da ćete imati neku posjetu nekog gospodina kojom se nekako sviđate, koji je strastan prema vama, najiskrenije u martu, pa vi ćete znati o čemu ja tu govorim. Dragi moje ribice, ovdje kao da jednostavno sve smo rekli, ja nemam ovdje više nekako šta za dodati, neki od vas kao da ćete napustiti nešto, izborit ćete se sa nečim, za neki od vas ako ste sami, vjerovatno 100% vam stiže neko u ljubavi i kraj priče, nema se tu šta reći. Drago mi što je ova karta isto okrenuta nekako na opačke. Jer đavo kad je okrenut na opačke ima mnogo bolje nekako značenje nego kad je uspravan, tako da su energije nekako prekrasne za mart. Ja vam želim sve najljepše i do sljedećeg gledanja.